Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav. Gledate emisiju Metropola. Gosti današnje emisije su predsjednik zajednice udruga branitelja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, gospodin Darko Matijević. Dobar dan. I tu je pored mene predsjednik kulturno-športske braniteljske udruge, gospodin Dražen Pilić. Dobar i dan. Vama dobar dan. Evo, vi ste tako u Zagrebu dosta kao zajednica branitelja jako pozitivni i dobro radite. A tu je i gospodin Pilić koji eto već 2 godine je skrenuo pozornost da branitelji moraju sudjelovati, ovi svi koji vole, i malo gledat predstave, koncerte, bavit se sami time. Poveo ih je, to je nešto, ja mislim, jako dobro. E sad, za početak možemo, budući prije neki dan je bila proslava, 10.10. je bila proslava, 10 godina ove zajednice udruge branitelja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga. To je bila jedna lijepa proslava i pa možemo pogledati jedan prilog koji smo mi napravili sa tog događaja. Molim režiju. Zajednica udruge branitelja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga svečano je obilježila 10 godina svog djelovanja. Kod spomen ploče poginulim i nestalim braniteljima, radnicima ZET-a, položili su vijence i zapalili svijeće. Pa gledajte, ovo predstavlja ispunjenje naših svih ciljeva, ne svih, ali velikog dijela ciljeva koje smo si zacrtali još 1991. A onda kasnije, kroz vrijeme koje je prolazilo, uvidjeli smo da branitelji i radnici moraju se organizirati, jer i bivši zakon i sve ono bio praktički zakon stradalnika. Nas se nigdje nije dodirivalo u svemu tome. Tako da mi udruživanjem, znači osnivanjem udruga branitelja radnika i tako ovom zajednicom, onda smo došli još do većeg stupnja. Sada imamo Savez udruga branitelja radnika Republike Hrvatske, gdje nas je sve ukupno oko 30.000. Komu su danas ovdje položeni vijenci, zapaljene svijeće? Ovdje danas su položeni vijenci i odana počast braniteljima, radnicima ZET-a. Tu ih ima 15, 13 ih je poginulo, a dvojica su nestala. Ali ujedno odajemo počast i drugima. Mi imamo u Zagrebačkom holdingu imamo 24 poginula radnika, branitelja radnika, ali njima se odaje pojedinačno, jer ovdje je najveći broj, znači na ovome spomeniku, onda se obilježava centralna svečanost u stvari u ZET-u. Za mene znači puno, eto, kolege nema, dajemo im, eto, di gore, gorde jesu. Znači, uz njih smo stalno u mislima, u srcima. Evo, 10. obljetnica naše zajednice. Evo, tu smo, znači, svi da položili smo te vijence, svijeće zapalili. Oni su uvijek u mislima sa nama. I mislili smo na bolje, da će biti, eto, kako tako, dobro je. Ovu svečanost nije propustila ni pročelnica Gradskog ureda za kulturu. Smatram da na svaki način moramo biti prisutni i obilježavati braniteljske dane i njegovati uspomenu na branitelje i na njihov neizmjeran doprinos, prilog njihovih života, onog najvećeg što su mogli dati za našu domovinu. Uvijek sam prisutna, uvijek se odazovem i uvijek smatram da u osobno ime i prije svega u ime Gradskog ureda za kulturu moram biti prisutna na takvim obilježavanjima. Predsjednik kulturno-športske braniteljske udruge naglasio je da se njegova udruga jedina bavi kulturom i da im se svi zainteresirani branitelji mogu priključiti. Mi smo jedina udruga braniteljska koja se bavi kulturom i kroz naš rad branitelji se socijaliziraju kroz kulturu, kroz filharmonije, kroz sve, znači predstave i to. I imamo, kako se zove, malo novosti, naše braniteljice iz Vukovarsko-srijemske županije, koje uz nas zajedno idu ove godine u London sa svojom izložbom. Po prvi puta van Hrvatske, sa Zlatovezom. Znači, idemo pokazati svijetu šta mi znamo. U svakom slučaju mi pozivamo sve branitelje da se priključe kulturi, gdje zajedno s nama mogu, znači, i na kazališne predstave i na filmske. Prošle godine prikazana je i monodrama Kako glumiti normalnog čovjeka, koji je igrao Mario Filipi pod redateljskom palicom Borisa Svrtana. A za ovu godinu pripremljene su nove predstave. Ja sam producent, inače, predstave Rođaci, koja je bila već u Lisinskom i sad će biti 16.11. u Vidri.
gdje ste isto pozvani. Radimo na novim predstavama Rat i ljubav predstava. Iako su jedina udruga koja se bavi kulturom i sportskim aktivnostima, svakako pogledajte neku od njihovih predstava koje obiluju životnim poukama. Evo, pogledali smo ovaj prilog i to je bilo jedno lijepo događanje na koje sam bila prisutna. I sada vi kao predsjednik zajednice udruga branitelja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, koji ste proslavili 10 godina, ispričajte malo više, jer da ne slušamo samo o nekim političkim događanjima, ali da vidimo kako su branitelji zapravo onako udruženi, zapravo osmislili svoj život dalje. Pa evo, mogu vam reći da naše udruge, znači u ZET-u samo kako je to počelo, udruga branitelja u ZET-u postoji 12 godina, u nekim drugim udrugama i 15, u drugim našim firmama da. 15, 16 godina. Onda je došlo do nekakvog razgovora između nas da bi se mogli zbog ostvarivanja naših nekakvih ciljeva, jer o braniteljima i radnicima nitko nije ni govorio niti spominjao kao da nismo ni postojali. Onda smo, s obzirom da smo bili pojedinačno male udrugice, onda smo se dogovorili da bi osnovali tu jednu zajednicu gdje bi okupili sve branitelje prvo u Zagrebačkom holdingu, a onda izdvajanjem nekakvih naših firmi smo osnovali udrugu koja bi se zvala Zajednica udruga branitelja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga. Cilj nam je bio da pokušamo ostvariti nekakva prava i zaštitu za branitelje radnike koji nisu otišli u mirovinu, znači koji nisu na teret ovoj državi. Malo prije sam bio i spomenuo, nas ima još uvijek 195 tisuća branitelja radnika koji radimo i dalje uplaćujemo u mirovinski fond. Nismo nikome na teret, znači sami ćemo zaslužiti svoje mirovine kad dođe vrijeme za to. Jesmo populacija koja je u godinama 50 plus i tako, ima nešto malo ovih ispod, ali svi smo 50-60 godina. Znači, nama se to i bliži sada i zato i je cilj malo posvetiti pažnju i tome dijelu, jer svi smo mi i bolesni i treba će nam da. Skrbi nekakve i to. Uglavnom, mi htjeli smo zaštititi naša radna mjesta, znači našom organizacijom. Mi smo došli do jedne dobre ideje da bi mogli sklopiti sporazum sa upravom Zagrebačkog holdinga i gradom Zagrebom. I tu smo imali malo, bilo jednostavno, ništa nije u životu jednostavno, pa tako ni to. Ali s obzirom da je grad Zagreb inače sklon braniteljima, pa smo našli tako prvo u holdingu razumijevanje i sklopili smo jedan sporazum gdje su u stvari branitelji, ajmo reći, ružno zvuči kad velimo zaštićeni, nisu zaštićeni, ali recimo dobili smo možda mogućnost da nismo baš ti u prvom ešalonu ako treba doći do otpuštanja radnika, pa da ipak se na nas koji smo taj jedan dio svog života proveli u oružanim snagama, znači doprinijeli smo tome da nastane ova lijepa naša, tako je. Pa ipak da nam se izađe u susret jer smo i bolesni. S obzirom da prosjek kaže da mi živimo oko 50 godina u prosjeku, da svake dane oboljevamo. Evo samo jedan podatak, već kad sam ušao u taj dio, prošle godine 15.000 branitelja bilo na ovim preventivnim liječničkim pregledima što je Ministarstvo branitelja radilo. 45% tih ljudi ima pozitivne markere na tumorske stanice. Znači, to je ogromna stvar. To je poražavajuće. Da. I zato mi, barem koji radimo, jer isključivo primarno nam je cilj da zaštitimo ljude koji rade, znači branitelje. Onda smo tako i tražili tu medicinsku skrb u pojedinim firmama da nam se omogući lakši liječnički pregled i ti preventivni stvari. Jer ako imamo prevenciju, onda rano saznavanje nekakvog problema se da izliječiti dok ne bude kasno. Izliječenje tako je, ne? Lakše. I uglavnom gledamo da svi ti naši kolege, suborci, da dobe lakše radno mjesto ako već obole, onda im u našim firmama se traži putem tih naših službi da im se omogući lakše radno mjesto. To je jako to. Važno. Da, i to ja bih vas pitala, vi ste kao zajednica, znači ovo ZET, a i sad još druge koje ste
Evo, mi imamo, u zajednici imamo 13 udruga. To su udruga branitelja, sad ću nabrajati po našim firmama da stalno ne ponavljam udruga branitelja. Znači imamo u Zagrebačkim tržnicama, Zagrebačke ceste, vodovod i odvodnja, plinara, sportske ustanove, Vladimir Nazor, Digitalni grad, Športsko-kulturna braniteljska udruga Zagreb, Agrameri, to je socijalno-braniteljska udruga Agrameri. I jesam nekoga, možda sam još nekoga preskočio, ali uglavnom 13 udruga imamo u svome sastavu. To je sjajno. Znači, da, brojimo oko 2200 branitelja je obuhvaćeno tom zajednicom. Da. Okupljeni. Da. I to funkcionira i... Funkcionira, uglavnom... Ko vas financira? Sami se financiramo iz svoje članarine. Uh-huh. Šaljemo mi, mada ne sve udruge, neke više uspješno, pojedine manje, ali uglavnom grad Zagreb nam je glavni izbor, mi šaljemo godišnji program ili za nekakve proslave i uglavnom ide, normalno ne u iznosu koji bi mi htjeli, ali to je normalno, niko ne dobija ono što napiše, ali uglavnom imamo veliku potporu grada Zagreba i Ministarstva branitelja. Znači, Ministarstvo branitelja nam je tu na raspolaganju da isto kad imamo nekakva važnija obilježavanja, znači moramo sve ono pratiti što zakon nalaže po programima, refundirati sve ostalo. Sve se nastavit ćemo dalje o vašoj zajednici. Evo, pored mene je gospodin Dražen Pilić, koji je predsjednik Kulturno-športske braniteljske udruge. Koje je to, sad će skoro biti dvije godine kako ta udruga funkcionira, djelovanja. Počeli smo s tim da postoji satnija umjetnika branitelja Republike Hrvatske. Pošto su oni stariji kolege naše i izumiraju, mi tako kažemo, da se ne bi naljutili. Evo, zato smo i osnovali Kulturno-športsku braniteljsku udrugu da se bavi dalje, znači njihovim radom, nastavak njihovog rada kroz kazališta, kroz filmove, kroz razne te koncerte što posjećuju hrvatski branitelji, jer Kulturno-športska braniteljska udruga isključivo radi socijalizacije hrvatskih branitelja, da nema samoubojstava, znači mirenje među obiteljima, da branitelj je normalan čovjek koji voli otići u kazalište, pogledati dobru predstavu, dobro se nasmija, otići pogledati operu ili nešto što ima želju. Ili neki koncert. Koncert i onda evo imamo, zato imamo, ušli smo u zajednicu, što se zahvaljujem gospodinu Darku Matijeviću, što je prihvatio nas u zajednicu, zajedno smo sad odradili dosta toga. Svaka udruga može se javiti nama sa željom da bi mimo te zajednice, da suradnju, znači da može ići u kazalište, mi ćemo im osigurati karte. Ujedno mi imamo i u pripremi, sada radimo na jednome odličnom projektu, glumački braniteljsko-amaterski teatar Hiron, gdje će biti branitelji sami glumci, radimo nekoliko, imamo scenarija napravljeno. Zahvaljujući gospodinu Velčiju, Velimiru Njiriću, pšeničniku, koji je isto hrvatski branitelj, pripadnik Hrvatskog vijeća obrane i radimo zajedno sa njim, radimo mi sa drugima i sa gospodinom Vitezom i gospodinom Romanom, Borisom Svrtanom, znači evo i s vama gospodična Kostadinka. Hvala. Nama je cilj, znači, da branitelji vide da je to nešto i da mogu sami nešto napraviti, odglumiti i da to prikažemo Hrvatskoj, da mi to možemo i da se jednostavno da se počnemo baviti s nečim dobrim. Kolege rade, bore se za svoje osobne dohotke, od njihovih osobnih dohodaka dobivamo mi svoje mirovine. Znači, tu već smo doprinijeli i njima pomažemo puno. Koliko god možemo u zajednici, velim, želja nam je, znači, da budemo svi isti. 91. smo bili svi isti, pa da budemo i danas. Velim, zahvaljujući... Da, da i dalje se nastavi to zajedništvo. Da, zahvaljujući kolegi Darku, kako se zove, on je to prihvatio. Stvarno imamo dobra druženja, idemo na putovanja, putujemo. Prolazimo sve kuda smo mi išli, ratni putevi naši koji su bili, mi svugdje prolazimo. Velim, prošle godine
Bio sam u Ministarstvu hrvatskih branitelja, čuo sam za braniteljice iz Vukovarsko-srijemske županije koje se bave sa zlatovezom. Da. Jer možemo, oprostite, da pustimo fotografije koje imamo od vaših... Da. Može, može. Što ste... Evo, ovo je... Ovo je sa zajednice sada, da, polaganja. Sad. Da, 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 to je što je bilo sad. Pa to je dodjela zahvalnica članovima, da, zajednice. I to je... U stvari to je dodjela zahvalnicima, zahvalnica zaslužnima za, koji su pomogli koji su u radu zajednice. Podržali, koji vam pomoći. Tako je, tako je. Pa dobro, mislim, to sam i ja dobila. Da, da, da. Hvala. Evo tu se malo častimo, ajmo reći, koliko možemo. Ma vidite, važno je, emocije su bitne. Da. Ma bitno je da se mi okupljamo. Mi smo tu ta sportska druženja. Ovo je Zlatovez žena braniteljica Vukovarsko-srijemske županije, koje ove godine 29.11. u Londonu zaslugom našeg ambasadora Igora Pokaza i Duška... Biće izložba. Tako je. Duška Šibla, bit će izložba u Londonu. Evo, tu je naše druženje u Vinkovcima kod njih, na njihovom ranču, gdje one rade te radove i gdje se mi, tu, evo, tu je sad se može vidjeti, tu smo došli u Glini od dan Oluje, gdje smo bili isto zajedno sa HVIDRA-om Petrinja, HVIDRA Ivanić Grad i Kulturno-športska braniteljska udruga i zajednica udruga branitelja Grada Zagreba. Znači imamo no, nas jako ste aktivni. Svoja događanja. To je jako bitno. S tim mi pokažemo kako se zove da jedni bez drugi nismo mogli, kako se zove, i nakon toliko godina ponovno smo se našli i evo ponovno smo se okupili. Ovdje je otvaranje sportskih igara u Petrinji, gdje je bio gospodin gradonačelnik Milan Bandić otvorio te sportske igre. Evo tu je gospodin doministar i predsjednik HVIDRA-e Petrinja, gdje smo, evo tu sve po slikama se sve vidi koliko smo mi svi zajedno bili, tu je bio, evo to su turniri u Beli. To je sad isto povodom. Dana neovisnosti i obilježavanja, da, 10 godina. Evo tu smo malo nekih... Ovo je prostor zajednice Udruge branitelja Zeta i zajednice, znači mi to koristimo već godinama. Evo... Znači, imamo to. E, ovo je za malog Josipa u Sisku, što smo ovo ljeto skupljali humanitarno akcija da mu kupimo taj motorček skuter koji smo mi u tjedan dana sakupili ti 15.000 kuna i dodijelili. Dijete fantastično, rodilo se prije vremena. Otac je pripadnik OSA, inače invalid Domovinskog rata. Eto, čovjek je počeo prodavati svoju imovinu, što smo mi rekli, stani, nećeš prodavati svoju imovinu, ja moram za dijete platiti ovo, platiti ono, nećeš, postojimo mi, kolege tvoje, mi smo eto to napravili. To ste jako dobro. Isto uz pomoć svih naših kolega iz zajednice, svih udruga, i mi dalje nastavljamo tako i cilj nam je, znači, da pomognemo. Sve se čini kad dođe vrijeme. Ono kad je bio rat, trebali smo to... I to smo. Sad je nešto drugo. Da. Ali opet, ono što vi imate tu vašu udrugu za kulturu i športske i za šport, da, to je, mislim, osmisliti, dati im da mogu, evo, ono čula sam da ćete eto, formirati jedan ili ti osnovati zbor, da, branitelja. Da. Jer bavit se glazbom, da li je slušaš i sam kad je pjevaš, to je najbolja terapija. Znači, okupiti i samo spomenite imena koje bi od ovih naših, da, umjetnika. Gospodin Josip Devilago, nek mi ispriča malo moj pre široko prezime. To mi je najlakše zapamtiti. Gospođa Snježana Rucner, Mirjana Bohanec i vi, gospođa Kostadinka Velkovska. Normalno ima još tu ljudi koji su i Boris Vrtac, i evo Dražen Ferenčina sad je došao na... Da. I on nam isto daje punu podršku i stvarno zahvalni smo. Eto, napravit ćemo i taj zbor ćemo, odradit ćemo to bez daljnjega. Nama je cilj da branitelji koji su u mirovini, koji su radnici, da svi zajedno pjevaju. Već imamo nekoliko branitelja koji rade u HŽ-u, koji su eto,
koji bi htjeli pjevati, ali nama je cilj, znači, ne samo hrvatski branitelji da budu tu, nego da budu njihove obitelji. Da bude otvoreno, da dođu da, i da mladi. I mladi, da tako, tako je, tako. Nije da oni dođu. Samo koji je bio u ratu. Ništa. Nije bitno. To je zbor vaše tako udruge, je, ali tu mogu, evo, mogu doći simpatizeri, što bi se rekao. Tako je, tako je, da pače, da pače. I što imamo, gospođa Snježana Rucner, kad smo došli do toga da Lion Club z ženskih Kontesa Nera, če ona prihvatila, kak se zove, i krenuli smo, išli smo na te zborove, ljudi su, branitelji, došli sa obitelji, gledali to sve. Evo sad smo bili na koncertu kvarteta Rucner, to je po drugi puta. Sve više, više branitelja ide, tako je. Sa kazalištima, koliko znam, imate dogovor da dobijate određene karte. I dobijamo i ujedno i otkupljuje. Udruga, kad imamo novaca, mi otkupimo za neku dobru predstavu, da se dogovaramo se sa zajednicom, imamo svoje te predstavice, što radimo, rođake. Evo sad ćemo imati dječji predstava, kak se zove, u Vidri. Da. Evo sad, jer idemo krajem emisije, ja bih rekla ovako. Poručite gledateljima koji ih zanima da se bave kazalištem, to znači ne samo da gledaju predstave, nego da i sami amaterski krenu u taj izazov, ili da pjevaju u zboru, nek se jave vama. Na koju adresu? Nek se jave Kulturno-športska braniteljska udruga, imamo svoju www stranicu, znači www.ksbu.hr, ili Kulturno-športska braniteljska udruga, Ilica 61, Zagreb. To su vaši radni prostori. Da. E, i pozovite ih, ja eto, dragi gledatelji, apeliram da dođete svakako, pridružite se. I ljudi koji će raditi s vama su vrlo dokazani, počevši od Mirjane Bohanes, koja je naša velika primadona, Snježana Rucne također, ma da ne nabrajam, sve što prikupljate, sve je to vrlo kvalitetno, i što je najvažnije, ta potreba pomoć. Dobro, da. Prema tome, samo dođite, javite se i činit ćemo čuda. Eto, da ne zaboravimo još na kraju, samo malo, ja bih ovim putem isto tako pozdravio kolege iz Plinare što su ukazali u jednoj situaciji zajedno sa zajednicom. Mi smo ove godine dodijelili od jednog hrvatskog branitelja koji je došao kod nas u udrugu, dao nam jednu kuću i imanje u Svetoj Jani, gdje smo zajedno, znači opet sve zajedno radimo, on je naš član. Dodijelili smo kuću jednom branitelju koji je bio beskućnik, kakav takav je bio, naš je. Čovjek je spavao u paromlinu, mi smo mu dodijelili tu kuću i čovjek sada uživa ponovno novi život. Znači nije samo to kuća, to je imanje. Veliko dijelo. Kada se rodio ponovo. Tako je. I mi smo mu to napravili i želimo mu sreću u daljem radu i u toj kući, znači gdje on živi sada. Koliko članova ima vaša udruga? 64. Da. Evo, otvoreno je, prema tome... Svi su dobrodošli. Da. Svi su dobrodošli. I neka pridružimo se, činimo dobre stvari, ne moramo se... Politika je druga stvar. Ima zato kultura, sport. Zato ima sport. Ljudi koji se... To im je profesija, nek se oni bave time. Tako. Mi ćemo sudjelovati sa svoje strane. Normalno. Dobro, kroz sport, da ne zaboravim, još jako važnu vijest, da smo ove godine bili na turniru u Karambol Biljaru, koje inače vodi na moj dopredsjednik Sebastian Soro. On vodi to i bili su naši dečki koji boli od PTSP-a, bili su u Italiji, u Trstu, i osvojili su taj turnir, prvo mjesto, znači Italijane i sve. I dobili smo plaketu, znači eto, to smo isto o svom trošku išli, jer malo ljudi zna za taj karambol, svi misle da je to biljar, ali to je biljar sa tri kugle. Da, to je terminu. specifično, i zato imamo njega da uči te dečke ostale. Znači, mi u tome segmentu pozivamo samo sve koji su zainteresirani, znači da se nauče oko karambola nešto. I to da mogu, vam, da tako, se jave. Tako, i djeca branitelja mogu tu biti, i supruge branitelja. Najbolje žene igraju taj biljar, da se razumijem, u svijetu koliko smo mi čuli. Evo, mi smo već došli do kraja emisije. Ja vam zahvaljujem na današnjem gostovanju.
I još jedan put gledatelje pozivam, ako hoće glumit, pjevat, bavit se sportom i sve što je vezano, ono što je najljepše, samo se javite zajednici Udruga branitelja grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga. Naravno, tu je javice i kulturno-športske braniteljske udruge. Da. I Lica. I Lica 61. 61. Evo još jedan put hvala vam, želim vam puno sreće i dalje idemo u radne pobjede, jel tako? Dakle, hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, kao što vidite, došli smo do kraja emisije. Vidimo se za tjedan dan u isto vrijeme, do tada gledajte program Mreže TV. Želim vam sve najbolje, lijepi vam pozdrav i doviđenja.